Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam reći koju hranu nikako ne smijete konzumirati ukoliko imate bolesna koljenja. Ova hrana je generalno izuzetno loša za bilo koji aspekt vašega zdravlja, a vi nažalost to jedete svaki dan. Meni je nevjerojatno gledati u zadnjih 25 godina koliko zapravo mi želimo biti bolesni. Ono što mi nismo svjesni, da gledajući cijelu povijest valjda čovječanstva, postoji imalo nekakva mjerila, nikada nismo bili bolesni. Mi živimo u blagodatima drugih perspektiva života, međutim ono što mi danas radimo enormno uništavamo zdravlje. A jedan od ključnih razloga zašto je naše zdravlje izuzetno loše, to je hrana koju mi svaki dan konzumiramo. I vjerujte mi, nakon desetljeća rada sa pacijentima, ova situacija se ponavlja kod praktično svake osobe. Nećete vjerovati, prije 20-30 godina, 40 osobe tek možda nakon 60. godine su imale bolesna koljena. Mi danas vidimo 20-godišnjake kako imaju bolesna koljena. A možete zamisliti što će neka osoba sa 25 godina sa bolesnim koljenima biti sa 35 godina. Loš način života, loša prehrana ovdje je ključan uzrok, a jedan od glavnih razloga zapravo upalo bolesti vaših zglobova je veliki broj osoba ignorira svoje zdravlje. I vjerujte da se ne želite dovesti u situaciju da godinama patite od bolova i teške pokretljivosti. A to će 100% doći ako nastavite živjeti lošim načinom života, koristeći enormne količine lijekova, jedući hranu koja uništava vaše tijelo. Ako imate prekomjernu tjelesnu težinu, stres i samu nesanicu, to je potpunosti sigurno. Ajde moji dragi gledatelji, ovdje dole ispod video zapisa komentirajte kako vi liječite možda vaša bolesna koljena. I da li ste primijetili da neke namirnice značajno pogoršavaju situaciju ovoga tipa. Ajde molim vas, pišite, komentirajte i ove vaše komentare čitaju osobe iz cijeloga svijeta. Možda ćete zapravo nekome i pomoći. Postoji mnogo namirnica, zapravo većina hrane koju jedete koje uništavaju hrckavicu koljena. Vjerojatno najgora namirnica koju ne smijete jesti je zapravo šećer. I to je namirnica broj 1 koje zapravo ne bi trebali konzumirati ukoliko želite imalo sačuvati zdravlje vašega koljena i zdravlje hrskavice koljena. Šećer, posebno rafinirani prerađeni šećer, se nalazi praktično u svemu. Izaziva apsolutno teške ovisnosti i nevjerojatno upalno djeluje na zdravlje vašega koljena. Vam prevedeno znači, ukoliko imate artrotske promjene ili začetak artrotskih promjena, jedući hranu koja je bogata sa rafiniranim šećerom, značajno pogoršavate zdravlje vašega koljena. Ono što možemo reći, rafinirani šećer je u suštini šećer koji je toliko obrađen da su iz njega uklonjeni svi njegovi prirodni vitamini i minerali. To ostavlja čisti rafinirani ugljikohidrat koji tijelo ne može lako koristiti, ima nevjerojatan loš utjecaj na naše tijelo i hrskavicu vašega zgloba. Problem je što industrije prehrane itekako su shvatile da šećer je jedna namirnica koja je izuzetno jeftina, koja se stavlja u veliki broj namirnica i vi kada se naučite konzumirati šećer, vi jednostavno tražite šećer svaki dan i to je jedan ogroman problem. Hrana koju apsolutno ne smijete konzumirati je sljedeća: kolači, keksi, čokolade, slatki namazi, džemovi, slatki umaci, sokovi, energetska pića, ledeni čajevi, voćni jogurti, kroasane, vafli, peciva, pahuljice za doručak, sladoledi, bomboni, kave za van, zaslađivači za kavu. Ovih vrsta namirnica koje u sebi imaju šećer imate tisuće i tisuće vrsta praktično gdje god da krenete. Nažalost, mi to enormno jedemo svaki dan i onda se nemojmo čuditi što su naša koljena izuzetno bolesna. I ono što ne znate, da praktično u 60 do 70% namirnica koje su slanoga tipa imaju u sebi šećera. Ovo prevedeno znači da ne bi bilo loše kada drugi put odete u dućan pa kupite hranu koju svakodnevno konzumirate, da okrenete
proizvod i zapravo pročitate etiketu i što piše na etiketi. Sve što ima puno šećera u sebi, čak i malo, štetno je za vaše koljeno. Dakle, namirnica broj 1 koja je katastrofalna za koljeno biti će šećer. Druga namirnica koju apsolutno trebate izbjegavati je bijelo brašno. Bijelo brašno je visoko rafinirana tvar koja se koristi u raznim prerađenim namirnicama i pekarskim proizvodima, jer je lagano, prozračno i jeftino. Nažalost, rafinirano bijelo brašno potpuno je lišeno hranjivih vrijednosti, bez vitamina, minerala i zdravih masnoća. To je čisti ugljikohidrat bez nutrijenata, a zapravo redovito konzumirajući namirnice na bazi bijelog šećera, to što jedete u velikom broju slučajeva, enormno pogoršavaju vaše zdravlje. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Bijeli šećer, bijelo brašno su katastrofalno za koljeno i generalno za vaše zdravlje. Jedući bijelo brašno i njegove proizvode, dovodite se u veliku opasnost, uključujući debljanje, zdravlje srca, dijabetes, probleme sa probavom, pa čak i izazivanje raka. I naravno uništavate hrskavicu. I ako ste ikada u pekari jeli, recimo zdjelu tjestenine, vjerojatno ste konzumirali bijelo brašno. Ono što zapravo želim reći, praktično sve baze pekarskih proizvoda, kruh, peciva, kroasane, sve ono što dođete recimo i u dućanima standardnog tipa, sve što znate da u sebi ima bijelo brašno trebali bi izbjegavati, jer u najvećem broju slučajeva upravo u tim namirnicama na bazi bijeloga brašna imate krcato šećerima, krcato solju, krcato nezdravim masnoćama i još kada dodate bijelo brašno, što možete očekivati? Izuzetno pogoršavanje vašeg zdravlja, a to itekako želite izbjegavati. Ovo je popis namirnica od bijeloga brašna koji ne bi trebali jesti. Bijeli kruh, pizza, brza hrana, pogače, većina pekarskih proizvoda. Tjestenine, pite, kroasane, keksi, kolačići, krafne, fritule, čurosi, pereci, kifle, francuski tost i puno toga. Dakle, moji dragi gledatelji, šećeri i bijelo brašno, postoji još puno namirnica koje vama pogoršavaju zdravlje vašeg koljena, bi trebali izbjegavati. Ajde, molim vas, vi se stvarno vodite računa o ovome, jer ja, evo sad 5. godinu na mome YouTube kanalu i na drugim mrežama pričam što je zdrav način života. Ja stvarno dobre volje, desetke tisuća sati svoga života sam dao da vas educiram što je zdrav način života. Ono što meni zapravo možda i najgore od svega, gledajući svaki dan, pacijenti, osobe jednostavno ne žele živjeti zdravo. Vi svi tražite nažalost pomoć kada je kasno i to su situacije kad su praktično nemoguće izliječiti. Vi nikada nećete izliječiti sebe od vaših bolesti, da živite kako god hoćete živjeti, jedete šta god hoćete, pijete šta god hoćete, radite šta god hoćete, da pijete tablete svaki dan. To je nemoguće, moji dragi gledatelji. Zdrav način života, prirodni lijekovi, recimo prakticiranje isprekidanog posta, koja je moja prva knjiga koja je izašla nedavno, i prirodni lijekovi će pomoći svima vama da se na prirodan i siguran način liječite od vaših bolesti i oboljenja. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3
knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.